U Srebreniku je danas održana sjednica gradskog vijeća sa dosta sadržajnim dnevnim redom i iscrpnim raspravama po nekoliko tačaka. Najveću pažnju vijećnika izazvali su program rada gradskog vijeća za tekuću godinu, program utroška sredstava za oblast sporta, kao i prijedlog kluba vijećnika nezavisne bosansko-hercegovačke liste o smjeni aktualnog predsjedavajućeg gradskog vijeća, a o čemu se na ovoj sjednici nije glasalo. I ovaj prijedlog bit će razmatran na narednoj sjednici kolegija vijeća. Znači, danas smo održali 12. redovnu sjednicu gradskog vijeća Srebrenik. Na dnevnom redu se našlo 10 tačaka dnevnog reda. Najviše polemike u dosadašnjem dijelu je bila inicijativa Bosansko-Hercegovačke nezavisne liste koja je tražila smjenu predsjedavajućeg gradskog vijeća, jer se na jednoj od prethodnih sjednica ispolitiziralo genocid u Srebrenici, gdje oni tumače kako je predsjedavajući vijeća bio protiv toga. Naravno da to nisu tačne konstatacije. Donijeli smo zaključak da ćemo na kolegiju o tome detaljno raspraviti i to će biti tematika na narednoj sjednici gradskog vijeća. Pored toga, vrlo bitna tačka dnevnog reda je bila prijedlog odluke o utrošku sredstava za projekte iz oblasti sporta, gdje ove godine je prekretnica, gdje neće direktno preko Sportskog saveza da se vrši ta podjela sredstava, nego će se formirati komisija gdje će svi naši sportski klubovi imati jedinstven pristup tim sredstvima i prilikom projekata koje će oni aplicirati će se ta sredstva da dodjeljuju. Također, vrlo bitno napomenuti da smo danas dali saglasnost na imenovanje direktora javne ustanove obdanište Srebrenik, kao i da smo formirali komisiju za utvrđivanje naziva ulica, koji je jedan problem u gradu Srebrenika u dosadašnjem periodu, jer imamo dosta novih ulica koji nemaju svoja imena i koja prave problem našim građanima prilikom otvaranja i firmi kao i svih drugih problema vezano za tu problematiku. Na današnjoj sjednici gradskog vijeća Srebrenik, koja je trajala do večernjih sati, raspravilo se također i o administrativnim taksama, odluci o javnim parkiralištima kao izvještaju gradske izborne komisije, a imenovana je i komisija za utvrđivanje prijedloga imena ulica, trgova i naseljenih mjesta, kao i nova direktorica javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece predškolskog uzrasta.